Svečanom akademijom u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika u Splitu sinoć je završena proslava 20. obljetnice osnutka 4. gardijske brigade. U spomen na sve poginule u slavnoj povijesti 4. gardijske brigade vijence su u kapeli Svetog križa na Dračevcu položili izaslanik predsjednika Republike Hrvatske general pukovnik Drago Lovrić, te u ime vlade ministar Davor Božinović, Tomislav Ivić te Branko Bačić, kao i izaslanstva Splitsko-dalmatinske, Zadarske i Dubrovačke županije te mnogi drugi. Nakon ceremonije ministar obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti Tomislav Ivić odgovorio je na pitanje novinara o predlogu branitelja da zakon o pravima branitelja iz Domovinskog rata i njihovih obitelji postane ustavni zakon. Na sjednici vlade je bio prijedlog da zakon o pravima hrvatskih branitelja postane ustavni zakon. Ta inicijativa, moram vas podsjetiti, je upravo krenula od branitelja preko braniteljskih udruga i zakon će biti upućen u saborsku proceduru. Ja moram reći da u proteklih 7,5 skoro godina je izuzetno puno učinjeno na rješavanju pitanja i statusa hrvatskih branitelja. Moram vas podsjetiti da je donesen i novi zakon o pravima hrvatskih branitelja. Ono što je najvažnije, taj zakon se uistinu sve ove godine provodio, da je utemeljen fond hrvatskih branitelja, da program zapošljavanja nezaposlenih hrvatskih branitelja se odlično provodi. Dakle, ne stoji ta ocjena da nismo učinili i da ne činimo sve za hrvatske branitelje, da pače. Naglasio je kako će branitelji kao i do sada uživati sva zaslužena prava, te kako nemaju bojazni od novog slučaja Purda. To smo već odavno rekli, da nema bojazni da hrvatski branitelji putuju preko granice. Slučaj Purda je riješen i na institucijama države da i sve buduće moguće slučajeve preveniraju. Trodnevni program obilježavanja završio je svečanom akademijom u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika u Splitu. Nazočni su se prisjetili ratnog puta momaka sa prepoznatljivim crvenim beretkama koji su sa svojim zapovjednicima dobili sve bitke od Maslenice do krajnje hrvatskog juga. Kruna događaja bila je svečano potpisana povelja s kojom se sve veteranske udruge svih gardijskih brigada ujedinjuju u krovnu i jedinstvenu asocijaciju Zbor udruga veterana hrvatskih gardijskih postrojbi. Njome žele pokazati da branitelji još jednom zajednički mogu prijeći svaku prepreku. Ovim simboličnim činom potpisivanja povelje ujedinjenja u Zbor udruga veterana gardijskih postrojbi želimo poslati jasnu poruku da je došao trenutak da smo mi koji smo nosili hrvatsku vojsku u najtežim vremenima spremni zajedno se suočiti i sa današnjim iskušenjima. Ne želimo čekati ničiji poziv kao što ga nismo čekali ni 1991. Za oni koji ne znaju, u gardijske postrojbe se dolazilo isključivo dragovoljno. Svjedoci smo kako se sve bestijalnije napada čast Domovinskog rata, sve vrijednosti koje su proistekle iz Domovinskog rata. Čini se kao da su neki zaboravili što se dešavalo između 1991. i 1995. ili možda nikad nisu ni znali što je tada bilo. Vrlo jasno želim reći da je Hrvatska 1991. godine doživjela brutalnu agresiju. Hrvatski gradovi i sela razoreni su, opljačkani, etnički očišćeni. Prva zadaća zbora je odbaciti tezu Haškog suda kako je Oluja zločinački pothvat, zbog čega zahtijevaju da Republika Hrvatska stane iza svojih generala. Glasnim pljeskom je popraćen govor predsjednika Bože Zadre koji kaže kako traže istragu i kazneni progon za sve one koji su učinili djelo povrede procedure davanja informacija koje su zaprijetile istini o Domovinskom ratu. Ministar Ivić i na akademiji dao je svoju potporu te iskazao divljenje i uspjesima 4. gardijskoj brigadi u ratu. Put momaka s crvenim beretkama, put je hrabrosti i časti hrvatskog vojnika koji su pod vodstvom svojih ratnih zapovjednika i prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana vodili i dobili mnoge bitke. 194 poginula i 5 nestalih pauka ugradili su sebe u domovinsku pobjedu. Među njima je i legendarni general Andrija Matijaš Pauk, u čiju je čast ta legendarna postrojba
Na Svečanoj akademiji su također dodijeljene i zahvalnice predsjedniku Republike Ivi Josipoviću, premijerki Jadranki Kosor, županiji Splitsko-dalmatinskom kao i gradu, a haški optuženici general Ante Gotovina i Mladen Markač proglašeni su počasnim članovima te brigade.